Ministar zdravlja Kenan Hrapović. Imam potrebu da podržim prijedlog i kao građanin, jer sam 90-ih dijelio sudbinu Pljevalja sa gospodinom Veljovićem. Ministar odbrane Predrag Bošković. Neće biti lak posao, ali on to može. Ministar prosvjete Damir Šehović. Ministar unutrašnjih poslova se nije opredijelio za lakše, nego za bolje rješenje. Ministarka bez portfelja Marija Vučinović. Puna podrška i sa naše strane. Treba izaći iz ovakvog stanja. Potpredsjednik vlade Milutin Simović. Radujem se što je ministar Nuhodžić izašao sa ovim kandidatom. Potpredsjednik vlade Rafet Husović. Veselin Veljović ima sposobnosti koje ga preporučuju. Potpredsjednik vlade Zoran Pažin. Dobit ćemo mogućnost da se ozbiljnije nosimo sa problemima. Predsjednik vlade Duško Marković. Ovu vladu karakteriše potreba da stvari mijenjamo i unaprijeđujemo, ne čuvajući sopstveni politički komfor.